Draga braćo i sestre i dragi prijatelji, dobrodošli svi na naš najavljeni biblijski studij ovog nedjeljnog jutra. Naša tema je Ezekijel 18. poglavlje. Dakle, studij će biti, ili proučavanje u stvari, znači 18. poglavlja knjige proroka Ezekijela. Naime, ovo je jedan specifičan studij. Tu ćemo ući malo dublje kroz to proročanstvo, stećemo jedan dublji uvid u stvari, a dobit ćemo malo više detalja koji će nam pomoći, dakle, onda se još bolje predočiti sliku tisućugodišnjeg kraljevstva i svega onoga što će se zbivati, dakle, na zemlji u tom posebnom razdoblju. Za sam početak, tematski redak, dakle, ovog studija je uzet upravo iz Ezekijela, Ezekijel 18. poglavlje, drugi redak. Pa evo, molim vas da otvorimo zajedno Božju riječ na tom mjestu. Znači, Ezekijel 18. poglavlje, drugi redak. Tamo stoji u drugom dijelu toga retka, znači ili B dio. Očevi su jeli kiselo grožđe, a sinovima zubi trnu. U cijelom ovom 18. poglavlju knjige proroka Ezekijela, Bog je dao svoju poruku naciji Izrael na tri načina. Prvo, korištenjem pitanja. Drugo, korištenjem obećanja. I treće, stavljanjem izazova pred njih, a vidjet ćemo kasnije u proširenom smislu i pred čitavo čovečanstvo. Pa krenimo najprije onda od ovog prvog, znači pitanja. Pogledajte pitanje u Ezekijelu 18.2. Sada ovaj puta čitamo cijeli redak, jer to je zapravo to pitanje. Dakle, on pita u toj svojoj poruci izraelsku naciju. Kaže, što mislite da vi navodite ovu izreku u vezi zemlje Izraelove, govoreći, očevi su jeli kiselo grožđe, a sinovima zubi trnu? Nije teško zamisliti, dragi prijatelji, zašto je takva izreka postala popularna u Izraelu u Ezekijelovim danima. Izraelci su bili nasilno odvedeni iz svoje zemlje i držani u zarobljeništvu u stranoj zemlji. Proroci su im rekli da su te okolnosti bile posljedica njihovih vlastitih nedjela i također onih njihovih očeva. Evo, za primjer, jedan od tih proroka je bio Jeremija, pa ako pogledamo zajedno, evo na trenutak ćemo napustiti 18. poglavlje, možemo se ostaviti nešto na tom mjestu, jer ćemo naravno se detaljnije baviti sa tim poglavljem, pa otvorimo Jeremiju drugo poglavlje, peti redak, znači Jeremija, za primjer, jel? Znači Jeremija, drugo poglavlje, peti redak, tu stoji, ovako govori Jehova. Kakvu su nepravdu očevi vaši našli u meni da su se udaljili od mene i počeli hoditi za ispraznošću te postali isprazni. Tu se spominje njihove očeve i što su oni učinili, kako su znači zastranili, udaljili se od Jehove. Onda treće poglavlje, 25. redak, znači Jeremija, treće poglavlje, 25. redak. Lezimo u sramotu svoju i neka nas stid naš prekrije, jer smo sagriješili protiv Jehove, Boga svojega, mi i očevi naši, od naše mladosti pa sve do današnjega dana.
i nismo bili poslušni glasu Jehove Boga svojega. I sedmo poglavlje, 25. redak. Znači Jeremija, sedmo poglavlje, 25. redak. Od dana kad su očevi vaši izašli iz zemlje egipatske, pa sve do dana današnjega, čak sam vam i slao sve sluge svoje proroke, svakodnevno ih dižući rano i šaljući ih. Osim toga, oni su bili poučeni kroz Stari Zavjet da su naslijeđeni bolest i smrt koje su oni dijelili, da kažemo tako, sa drugim narodima ili imali učešća u tome kao i svi drugi narodi, da je to zapravo bila posljedica Adamove neposlušnosti u Edenskom vrtu. Godinama kasnije, objavljujući neusporedivu vrijednost Isusove žrtvene smrti, apostol Pavao je zaista rječito elokventno objasnio božansku pravdu kao temelj te osude, govoreći nam, evo ako otvorimo poslanicu Rimljanima 5. poglavlje 18. redak, dakle Rimljanima 5. poglavlje 18. redak, govoreći nam tu kaže: stoga kao što je po prijestupu jednoga došla presuda na sve ljude da ih osudi, tako je i radi pravednosti jednoga došao milosni dar na sve ljude na opravdanje života. Međutim, bez obzira na njeno porijeklo i koliko je ta izreka "očevi su jele kiselo grožđe, a sinovima zubi trnu", dakle koliko je ta izreka bila korištena u Izraelu, Stvoritelju je upotrijebio kao predgovor nekih važnih učenja što se tiče budućnosti njegovih ljudskih stvorenja. Naime, kako to znamo, na tu se izreku također ukazuje i u knjizi Ezekijelov suvremenika Jeremije. Evo ako pratite me zajedno u vašim Biblijama, otvorimo Jeremija 31. poglavlje. Znači Jeremija 31. poglavlje, reci 29. i 30. Jeremija 31. poglavlje, 29. i 30. redak. I tu kaže: u one dane više neće govoriti očevi su jeli kiselo grožđe, a sinovima zubi trnu, nego će svatko umrijeti zbog svoje nepravde. Svakom čovjeku koji jede kiselo grožđe, njemu će zubi trnuti. Dalje Jeremija u recima od 31. do 34. nastavlja davati niz obećanja što se tiče Božijeg budućeg postupanja s kretanstvom, koji su zajedno bili nazvani prema 31. retku novi savez. Ta obećanja, citirana i objašnjena u poslanici Hebrejima od 8. do 10. poglavlja, govore o vremenu kada će novi savez dokinuti stari savez uspostavljen s Izraelom po njihovom izlasku iz Egipta. Detalji opisuju vrijeme koje je u budućnosti, kada će čovječanstvo biti pomireno s Bogom. Rekli smo da je Bog dao svoju poruku naciji Izrael na tri načina: pitanja, obećanja i izazov. Sad smo pitanje razmotrili, idemo na ovu drugu stvar, dakle obećanje. Pa se vratimo natrag na Ezekijel, 18. poglavlje, čitamo 3. i 4. redak. Znači Ezekijel, 18. poglavlje, 3. i 4. redak. Kaže: tako mi života govori Gospodin Jehova,
nećete više imati prigovore, pardon, nećete više imati prigode, razloga, navoditi tu izreku u Izraelu. Nećete, znači to je obećanje, nećete više imati prigodu navoditi tu izreku u Izraelu. Gle, sve su duše moje, kako duša očeva, tako i duša sinova je moja. Ona duša koja sagriješi, ona će i umrijeti. Dakle, Bog je, vidite, ovdje obećao da će stara pravila biti ponovno napisana, da ukinu ovu opću ili uopćenu izreku. Temeljove obećane promjene u Božjoj izjavi da su mu, je u Božjoj izjavi da su mu sinovi jednako važni kao i očevi. Svi će ljudi biti individualno, znači pojedinačno, kao osobe, kao pojedinci suđeni, naravno pod daleko povoljnijim okolnostima od onih koje su prije iskusili. Povoljni uvjeti koji će tada prevladavati opisani su u knjizi proroka Izaije u 35. poglavlju 8. i 10. retku kao put svetosti za one koje je otkupio Gospodin. Izaija 35. poglavlje 8. i 10. redak. Put svetosti za one koje je otkupio Jehova. Ako na kraju umru, to će biti zbog njihovih vlastitih prijestupa, u tome je poanta, a ne kao neizbježna posljedica neposlušnosti oca Adama. Ne zbog toga. Sada smo obradili i taj drugi dio, ili aspekt, ili obilježje, znači obećanje. Sjedemo na treću stvar, to je izazov. Izazov Izraelu, a u proširenom smislu i čovječanstvu, je u obliku četiri klase, evo vidite ovdje i na ekranu, četiri klase ili grupe pojedinaca. Te četiri grupe ili klase obuhvaćaju cijelo čovječanstvo, koje će živjeti na zemlji u vrijeme kada će novi savez biti na snazi, a posrednik tog novog saveza između, znači, Boga i ljudi će biti Krist, glava i crkva kao njegovo tijelo. Udes tih četiriju klasa očitovat će ispunjenje Božjeg obećanja da se stara izreka iz drugog retka: očevi su jeli kiselo grožđe, a sinovima zubi trnu, više neće primjenjivati na zemaljsko sjeme Abrahamovo. Te četiri klase će biti, vidite evo ovdje i na, dakle, ekranima. Grupa A, ona je opisana u recima 5 do 9, možemo to i čitati, znači reci 5 do 9. Najprije pitamo. No ako je čovjek pravedan i čini ono što je zakonito i ispravno i ne jede po gorama, ni ne podiže oči svoje k idolima doma Izraelova, ni ne oskvrnjuje ženu bližnjega svojega i ne prilazi ženi dok je nečista i nikoga ne ugnjetava, nego uzvraća dužniku zalog njegov, nikome nasilno ne plijeni, nego kruh svoj gladnome daje, a gologa prekriva odjećom, onaj koji ne pozajmljuje na kamatu ni ne uzima bilo kakvu dobit, koji ruku svoju suzdržava od nepravde, provodi istiniti sud između čovjeka i čovjeka, hodi po mojim odredbama i drži moje sudove, postupajući istinito, taj je pravedan, zasigurno će živjeti, govori Gospodin Jehova. Dakle, vidite, u tu klasu spadaju, znači, oni koji ulaze u to vremensko razdoblje na zemlji, a za koje je već utvrđeno da su dostojni vječnog života.
mi smatramo da su to drevni dostojnici. Znači, oni o kojima Pavle govori u poslanici Hebrejima 11. poglavlje, počeo od Abela, pa sve do Ivana Krstitelja. Znači, oni su dobili svjedočanstvo da su ugodili Bogu, dakle, jer su pokazivali iznimno jaku, snažnu i veliku vjeru. I kao takvi, opet ponavljam, su se pokazali dostojnima vječnog života. Kaže ovdje, taj je pravedan, kaže, zasigurno će živjeti, govori gospodin Jehova. Dakle, drevni dostojnici, to je prva klasa. Dalje, grupa ili klasa B, grupa B, reci 14. do 17. Idemo to dalje pitati. Reci 14. do 17. Gle sad, rodi li on sina koji vidi sve očeve grijehe koje je on počinio, te razmotri i ne čini tako što, da ne jede po gorama, ni ne podiže oči svoje k idolima doma Izraelova, ne oskvrnjuje ženu bližnjega svojega, niti nikoga ne ugnjetava, zaloga ne zadržava, niti nasilno ne plijeni, nego kruh svoj daje gladnomu, a gologa prekriva odjećom, da ruku svoju od siromaha ne odrača, da ne prima ni kamatu ni dobit, provodi sudove moje, te hodi po odredbama mojim, taj neće umrijeti zbog nepravde oca svoga, misli se na Adama, taj će zasigurno živjeti. Vidite, to su oni, znači, koji se odazivaju u potpunosti u to vrijeme, znači na vodstvo Krista i njegove nevjeste, koji će u tome biti duhovni vladari kraljevstva, i vodstvo drevnih dostojnika ove grupe A, koji će biti zemaljski zastupnici ili vidljivi predstavnici kraljevstva, odnosno prema psalmu 45.16 biti će kneževi po svojoj zemlji. Znači ta pod B grupa jesu, znači, oni koji, znači, ulaze, koji se u tom, znači, razdoblju odazivaju povoljno na vodstvo, znači u potpunosti su poslušni, jel? I tako dobivaju život. Kaže ovdje, taj će zasigurno živjeti, čitali smo, jel? Jer se, znači, odazivaju na vodstvo, jel? Idu tim putem svetosti, jel? Usavršavaju se, čiste se, napreduju, idu ka savršenstvu, zasigurno će živjeti. Grupa C, o njima čitamo u recima 10 do 13. Tu je ta klasa opisana, znači reci 10 do 13. Grupa C. Reci 10 do 13. Kaže, rodi li on sina koji je razbojnik, koji krv proliva ili koji čini nekome bilo što takvo, a da sam ne izvršava nijednu od ovih dužnosti, nego je baš jeo po gorama i oskvrnuo ženu bližnjega svojega, ugnjetavao siromaha i potrebita, plijenio nasilno, nije uzvraćao zalog i oči je svoje podigao k idolima, počinjao gnusobu, pozajmljivao je na kamatu i uzimao dobit, hoće li takav živjeti? Neće živjeti. Počinio je sve te gnjusobe, zasigurno će umrijeti. Krv će njegova na njega pasti. Dakle, to se odnosi, znači, na one koji su uništeni tijekom tog vremena zato što su ustrajali u neposlušnosti, čak pod povoljnim okolnostima. To su oni koji se neće prilagoditi, kao što kaže ovdje na ekranu, koji se neće prilagoditi tijekom kraljevstva. Jel? Oni će biti uništeni drugom smrću. Jel? Kaže, neće živjeti, zasigurno će umrijeti. Jel? I četvrta klasa, grupa D, je opisana u 18. retku, znači Ezekiel 18.8, kaže, a što se tiče oca njegovog, zato što je okrutno ugnjetavao, nasilno plijenio brata svoga i činio ono što nije dobro među narodom svojim, gle, baš taj će umrijeti zbog nepravde svoje. To su, dakle, oni koji reagiraju povoljno,
recimo izvanjski na te povoljne uvjete i koji su uništeni pri njegovom završetku tog doba, jel, milenijskog doba. Jel. Ovdje, dakle, vidite i sami, znači u 18. poglavlju knjige proroka Ezekijela je napravljena razlika, vidite, kažem i sami, između te četiri klase, grupe, na temelju njihove poslušnosti ili neposlušnosti raznim odredbama povezanima sa prvobitnim savezom zakona sklopljenim između Jehove i Izraela. Način na koji su te odredbe bile primijenjene na svaku od te četiri grupe pruža temelj po kojemu se može identificirati svaku grupu ili klasu. Različita podskupina odredbi bila je korištena za ispitati dostojnost ili nedostojnost svake grupe da dobije život. Vidite, evo ovdje ćemo vam to pokazati, to su te, znači, podskupine, opis, neki detalji, znači, na temelju kojih se, znači, onda to se je, znači, koristilo za, odnosno koristit će se za ispitati dostojnost ili nedostojnost svake grupe da dobije život, jel? Dakle, vratimo se sada, dakle, malo na tu grupu A koju smo spomenuli, dakle, drevni dostojnici, reci 5 do 9. Znači, oni koji ulaze u povremensko razdoblje na zemlji, a već su se pokazali dostojnima vječnog života. Znači, to su ti drevni dostojnici. Oni će uskrsnuti savršeni odmah, dakle, učit će kao što je obično Danilo kaže, uskrsneš na svom dijelu na kraju dana, jel? Dakle, to je, vidite, jedna od dvije grupe A i B za koju se utvrdilo da je dostojna života. Boži sud o njima je, prema 9. retku Ezekiel 18.9, kaže taj je pravedan, zasigurno će živjeti, govori gospodin Jehova. Taj je pravedan, zasigurno će živjeti. I drevni dostojnici, i oni koji postignu zemaljski život tijekom kraljevstva. Čitamo o toj grupi u poslanici Hebrejima, evo ako opet na trenutak možemo se osvjetiti nešto na ovom mjestu, ovdje u Ezekijelu 18, otvorimo Hebrejima, 11. poglavlje, znači Hebrejima 11. poglavlje i tu recimo 13. i 40. Znači Hebrejima 11. poglavlje, 13. i 40. redak. U 13. retku jasno stoji, dakle, da oni su tu, inače u tom poglavlju, opisani kao očevi ili kao stari, recimo u drugom retku kaže, jer su po njoj stari, po vjeri, stekli dobar glas. Znači, oni su opisani kao očevi koji su, znači, stekli dobar glas pred Bogom, jel? Znači, dobar glas, kaže, zadobili po vjeri, zbog svoje vjernosti tijekom vremena koje je prethodilo kršćanskoj eri, znači evanđelskom dobu. Tu kaže, dakle, da su oni umrli, a da nisu zadobili obećanja. U retku 39. to stoji, jel? I dakle, dalje u
40. redku kaže zašto nisu oni još primili obećanja, ti vjerni očevi. Kaže, jer je Bog za nas, znači za sljedbenike Isusa tijekom ovog evanđelskog doba, jer je Bog za nas pribavio nešto bolje, kaže da oni bez nas ne bi postigli savršenstvo. Vidite. Najprije crkva mora biti, znači, sakupljena i usavršena i, dakle, sjedinjena sa svojim gospodinom, da bi onda oni mogli zadobiti obećanje. Znači, za njih je jedino bilo utvrđeno da su bili pravedni, to jest opravdani svojom vjerom. Oni su jedinstveni od te četiri klase. Zašto? Zato što su bili u poziciji da izvršavaju istinsku pravdu među ljudima. Oni su bili pohvaljeni zbog svoje čistoće. Vidite, ako se radim tamo na Ezekiel 18.6, dakle, kaže, nisu jeli po gorama, nisu podizali oči svoje kidolima doma Izraelova, ni, kaže, ne oskvrnjuje ženu bližnjega svojega i ne prilazi ženi dok je nečista. Dakle, tu možete vidjeti ovim pod, znači, grupa, znači, A, znači, pravedno, pravedan, kaže, čini ono što je zakonito i pravo, izbjegavao kontakt sa ženom u mjesečnici, zadržao ruku bez zakonja, sudio pravo između ljudi, vidite? Onda isto ovdje pod A kaže, pokrio gologa sa haljinom, hodio po Božim odredbama, drži Božje sudske odluke, znači, vidite, oni su po tom pitanju bili pohvaljeni zbog tih stvari, jel? Znači, zbog svoje čistoće, pravde, uzdržavanja bez zakonja i držanja Božjih odredbi. Grupa B, možda sad malo nešto više kažemo o njima, grupa B ili klasa, to je ta druga klasa, jel? Znači, rekli smo, oni reagiraju potpuno i poslušno na povoljne uvjete Kristovog zemaljskog kraljevstva, dobivajući time vječni život. To je, znači, druga od ove dvije grupe A i B koje dobivaju život. Boži sud, što se tiče njih, je on neće umrijeti zbog prijestupa ili nepravde oca svoga, Adama. Taj će zasigurno živjeti. Vidite, oni su ti koji očituju poništavanje te izreke koja se primjenjuje sada, u naše vrijeme, znači tijekom vremena, u kojem je čovječanstvo imalo iskustvo sa grijehom i zlom. Čovječanstvo još uvijek ima, nama još uvijek trnu zubi, jer su naši očevi jeli kiselo grožđe, praroditelji Adam i Eva. Nama još uvijek od toga trnu zubi. Dakle, ove dvije klase, A i B, znači, su ti koji očuju poništavanje te izreke. Znači, to je buduće vrijeme koje je tek pred nama. Jel? I ta grupa B ili ta druga klasa je jedinstvena po jednoj važnoj karakteristici. Vidite, oni su, ako se sjećate kad smo čitali, oni su vidjeli, razmotrili i izbjegli grijehe njihovih očeva. Oni su u potpunosti i učinkovito imali koristi, vidite, od dopuštanja zla kojemu je trenutno dopušteno da uzme maha na zemlji. Oni su izvukli korist iz tog iskustva sa grijehom i grijeh im se zgadio za sva vremena, jer vide k čemu vodi i od sada pa nadalje biraju, jel, uvijek ono što je ispravno, a klone se onoga što vodi u očaj, bijedu, jad, nevolju i tako dalje. Grupa C, to je treća klasa, dakle, oni, vidjeli smo, ustraju u neposlušnosti unatoč povoljnim uvjetima kraljevstva. To je u biti jedna od ove zadnje dvije klase C ili D, jel? Koje, znači, ne uspijevaju postići život. Gospodinov sud, što se njih tiče, je opisano u 13. redku, neće živjeti, zasigurno će umrijeti.
krv će njegova na njega pasti. To su oni koji odbijaju poslušati tog proroka, odnosno posrednika, Krista, glavu i tijelo, njegovu crkvu. To je prorok kojeg oni odbijaju poslušati. I zbog toga će biti pogubljeni i tako odstranjeni iz naroda, kako je to Petar opisao u Djelima apostolskim, 3. poglavlje, 22. i 23. redak. Usred Izajinog opisa Božjeg zemaljskog kraljevstva, dakle 65. poglavlje, ta klasa je spomenuta u retku 20. kao grešnik na kojeg će se zlo prizvati bude li i 100 godina imao. Oni ustraju u prijestupu, a što je simbolizirano sa pljačkom i prolijevanjem krvi. To vidite isto ovdje, jel? Grupa C, jel? Kaže počinili razbojstvo, prolili krv i tako dalje. Kaže jeli su na gorama. Sve subotno od ove dvije klase, jel? Podigli svoje oči prema idolima Izraela, poskvrnili ženu svoga bližnjeg, uskratili zalog dužniku, dali se sa kamatama i uzmali dobit, tlačili ono koje je siromašan i u potrebi, oplijenili nasilno svog brata, vidite. Dakle, nisu se promijenili, nisu izvukli korist iz, dakle, iz prijašnjih iskustava sa zlom, jel? Nego usaju i dalje u neposlušnosti i kao takvi moraju biti onda odstranjeni. I dakle, 4. klasa, grupa D, oni koji reagiraju, ali vidite, jedino izvanjski na povoljne uvjete ovog vremenskog razdoblja na zemlji i koji bivaju uništeni s njegovim završetkom prema 18. redku. Jel? Kaže, baš taj će umrijeti zbog nepravde svoje. Ovo je druga od ove dvije grupe C i D. Znači, to je grupa D. Jel? Ona ne uspjeva dobiti život. Naš je gospodin Isus govorio o toj grupi u svojoj usporedbi o ovcama i jarcima, koja je zapisana u Evanđelju po Mateju, 25. poglavlje, reci 31-46. To su jarci koji održavaju vanjski izgled pravednosti za razliku od grupe C koja otvoreno griješi kada je Novi Savez bio posredovan po nebeskim vladarima. Pripadnici ove grupe, znači 4. klase grupe D, očituju njihovo pravo sebično stanje srca kada dolaze protiv tabora svetih na kraju 1000-godišnje vladavine, kako je zapisano u Otkrivenju 20. poglavlje 7. do 9. redak. Postoje samo dva specifična obilježja u vezi prijestupa, dva specifična, bolje rečeno, prijestupa, spomenuta što se tiče te klase u Ezekijelu 18. Dakle, oni su podbacili u vezi siromašnih i potrebitih. Baš kao jarci u usporedbi. I oni su pokušali nasilno oplijeniti svoju braću, naravno njihovom pobunom na kraju doba. To je nevjerovatno, jel? To točno opisuje stanje na kraju doba, jel? Točno odgovaraju klasi jaraca. I naravno, jedino je za tu klasu rečeno da su učinili ono što nije dobro među njegovim narodom. To vidite pod D, jel? Kaže grupa D, opis, učinili ono što nije dobro među njegovim narodom, jel? I sada na kraju možemo, evo, izvući jedan zaključak na kraju ovog današnjeg studija, zaista zanimljivog proučavanja, vjerujem, koje nam je dalo jedan dublji uvid u stvari u vrijeme koje je neposredno pred nama. Ostatak 18. poglavlja Ezekijela bilježi dijalog između Ezekijela i nacije Izraelu, kojemu narod izgovara nastavljene sumnje u Božje obećanje, što se tiče te najdraže poslovice.
Otrovicu ili pijetila grožja, sinovima zubi trnu. Neznanje i zbunjenost što se tiče dopuštanja grijeha, zla, bolesti i smrti, nastavljaju se sa nesmanjenom žestinom kod onih koji nisu upoznati sa Božim planom sve do danas. Mnogi od njih ne vjeruju. Kad bi čuli ovaj govor, odmahnuli bi glavom. Eko su gluposti. Nema otpora ništa. Traženje dubljeg značenja u starozavjetnim knjigama, kao što smo danas evo mi učinili sa knjigom Ezekijela, uvijek je privlačno, stvarno. Ja osobno uživam u tome. Najbriljantniji um svemira postavio je mnoge duboke stvari u Bibliju. Slava je Božja sakriti stvar, ali čast je kralju istražiti stvar. U potrazi za tim stvarima u igru nužno dolaze opcije tumačenja. Ne možemo izvjeći. No, ja vjerujem da ovo što ste čuli je bio promišljeni pristup dostojan vaše pažnje i daljnjeg istraživanja. Hvala vam na pažnji.